Jedan mali prizor. Ima jedno 50, 60, 80 km od Kalgarija. Park. Park prirode i društva. I priroda i društvo ovdje. Ja, ovo je, imamo prirodu, a imamo i društvo. Tako da, da smo u prirodi, a i u društvu. Onaj. Pogledajte, narode, Like i Korduna. I toliko je čisto, čista voda. Baš je onaj. Prelijepo. Kiša ne pada, samo što nije udarila, oblačno je. Malo krene, malo stane. Ali stvarno je. Ove riječi. Pa dječe! Alo, bolo, dječe te vi! Upaš ćeš, bolan, u vodu, jesi mi sposoban, rodio te babu. A ja bi onda prešao, ali upaš ću dole u vodu i onda džuz belaj. Stvarno. A gledaj sad kad padne dole ona. Evo. Stvari, tamo je, ovo je, odvaja se ova rječica malo ovdje, a tamo je rijeka koja piči, ovaj. Malo samo zašutit i slušat govor vode. Ljepota. Ljepota. Malo ćemo još vamo gore, da. Da. Jedna ljepota što mi nemamo u Salt Lake City. Znači ovi. Čarobna priroda. Allahovo davanje, Božje davanje, ljepote.
malo. Da vidimo gospođa šta radi dole. Nema veze. Ok, stavit ćemo ovdje. Tako. Šta sad? A, Bože. Ništa. Mi ćemo dalje. Znači, tu je tu. Ovdje. Klupe. I... rijeka, priroda. A mi... sada nastavljamo dalje. Ovo je baš da je ljepše vrijeme pa da sjedneš tu da gledaš. Ne da ga tetka ne da. Tetka ga ne da. To je to. E, još jedan dio. Ali ovdje sine gore oni medvjeda vidjeli, tako da šaraj očima. Pa mora biti sine, evo jedan hoda rodio. Medvjeda ima, ovaj, evo ovdje su i kupe, ljudi odmaraju, džaba je. Onaj, ha, opa, šta ono piči na kovu. Ovaj, mi da stanemo na još jednom dijelu ovoga Božijeg davanja i ove ljepote. Baš. Samo što ja vrtim se da ne bi mi imali neki susret s medvjedima, ne bih volio da imamo susreta s medvjedima. Stvarno je prelijepo, prelijepo. Voda je tako čista, tako lijepa. Čija li je ako nije begova? Ljubit ću je neke stopi njegova lijepa. Hvala. Wow. Prelijepo. Kiša nam je... mislim, kiša nam je. Ništa naročito. Kiša. Mislim, kiša. Mislim, kiša je. Mi patamo koliko smijemo da ne idemo daleko od auta. Prvenstveno zbog kiše. Pa onda zbog divljači. Bog, uhu. Wow. Ovo je tačno. Će jedan video biti samo priroda. Znači, priroda, voda, šuma. Pa ako naleti slučajno neki i medžet, da ga snimimo, selfie napravimo sa njim, ali mi ćemo poslušat šapat vode.
Pa reći. Ruke mi se tresu. Manta mi se od vode gledajući. Ne, mislim da mi se manta od vode, nego nosi, oči, mozak. Aj, dragi Bože. Ovdje malo nose pupne. Tako da, ne znam. Ovo je stvarno zaista lijepo. Kanada. Alberta provincija. Ovdje dole uža ubrzava. Nemoj ti sifa dole, bez belaja. Idemo ovuda. Rijeko Bosno, rijeko. Rijeko vima, život daješ svima, rijeko Bosno, srce grudno. Pa ne znam kako mogu kukat da nećete imat vode. Sad zavisi gdje ide ova voda, koliko koriste. Sunce progrijava. Samo da dole ne roknemo sa ove obale, i ako roknemo, znači, to ti je to. Kamen te dočeka i ti si bodnji, dok si rekao britva. Zato, i molim te, ne naginji se na obalu. Ne naginji se na obalu. Jer voli uživat malo
u šumu vode, u prirodi, zelenilu. To je video za njih. Tako da uživajte. Uživajte gledajući. Šuma. Staza, tu su klupe za odmor. Ne znam, evo. Ajmo dok nas služi vrijeme. 5 minuta sljedeći sok. I manje. Ajmo dok nas služi vrijeme. Thank you.